Pozdrav svima! U današnjem videu ćemo prikazati kako u programu Strakon možemo armirati ploču s otvorima. U trećem videu smo armirali ploču, a u ovom slučaju ploču s otvorima. Na dijelu Objects, odnosno Slab, možemo odabrati Negative Objects kako bi na našoj već postojećoj ploči napravili sami otvor. Napravit ćemo otvor dimenzija 2x2 metra, te pritiskom na desni klik potvrditi komandu i kada nam se taj otvor zacrveni, tada smo dobili Negative Object, odnosno otvor u ploči. Dio Reinforcement, zatim Standard, postavljamo U vilice. Armatura B500B, Fi 8, U vilice, Concrete cover, odnosno zaštitni sloj betona će biti 2,5 cm, a dužina samih vilica prema unutrašnjoj strani ploče će biti 60 cm. Zatim polažemo same vilice preko poligona, odnosno oko čitave ploče, i razmak između vilica možemo staviti 45 cm. Nakon što smo položili same vilice unutar ploče, sada idemo na polaganje armature oko otvora i na dijelu Library već imamo po defaultu spremljeno uskupljen program Strakon, Edge Reinforcement, odnosno krajnju rubnu armaturu uz otvor ploče. Nije bitna dimenzija samog otvora, program automatski postavlja armaturu oko otvora ploče. Ukoliko mi želimo povećati, na primjer, dijametar samih U vilica ili ovi plavi šipki, pritiskom 2 puta u Cube 3D modelu možemo promijeniti karakteristike samih šipki ili vilica ili armature koju smo već položili. Nakon toga idemo na polaganje same armature mreža. Uzet ćemo da nam je sa gornje strane Q257B, te u ovom slučaju ćemo položiti, na primjer, s lijeve na desnu stranu ovaj način polaganja same mreže, a u donju zonu ćemo staviti Q335B armaturu, odnosno armaturne mreže. Kada smo izvršili polaganje armature u gornjoj i donjoj zoni, možemo otići na tlocrtni pogled, na dio Start i izvesti tlocrtni pogled same ploče. Ovdje vidimo da nam program odmah zahtjeva vrstu kota za same U vilice. U vilice ćemo kotirati na ovaj način sa svake strane, s lijeve, desne, gornje i donje naravno strane. I nakon toga prećemo na armaturu samoga otvora. Prvenstveno kotiramo U vilice s desne strane otvora na isti također način. Zatim U vilice 22 Fi 10 na 15, zatim 15 Fi 10 na 15 opet U vilice, šipke na poziciji 3 2 Fi 12, šipke na poziciji 4 2 Fi 12, zatim U vilice oko otvora sa donje strane, opet šipku na poziciji 3 2 Fi 12 i šipku na poziciji 4 2 Fi 12 također. Zatim program nas zahtjeva za kotiranje mreža, mi ćemo kotirati samo gornju zonu, a donju ćemo staviti M-Plot display, odnosno da se ne vidi kada budemo plotali. Isto tako za donju zonu smo mogli izvesti opet radionički nacrt i kotirati samo donju zonu. Nakon toga možemo izvući iskaz armature preko BR Group. Vidimo kako on izgleda. Ako želimo kompletan iskaz armature s armaturnim mrežama, idemo na komandu, odnosno na ikonicu gdje je tablica lijevo, izvezemo sve potrebno za samu armaturu. Ukoliko uradimo bilo kakve promjene na našem modelu, možemo vidjeti kako preko update-a na radioničkom nacrtu to se jednostavno izmijeni. Ja ću izmijeniti sada ove sve šipke Fi 12 na Fi 14 sa sve 4 strane i vidjet ćemo kako preko update-a se to automatski na radioničkim nacrtima promijeni. Pritisnuli smo 2 puta na sve šipke, u ovom slučaju Fi 14, i vidimo na posljednjim šipkama kada promijenimo na Fi 14
kako možemo napraviti, na primjer, još jednu promjenu na samoj ploči, na primjer otvor na ploči za dimnjak recimo. Odlazimo na dio Objects, prelazimo u tlocrtni pogled, uzimamo slab, Negative Objects i pravimo dimenzije dimnjaka, odnosno otvor u ploči, na primjer 40 x 40 cm. I sada ćemo vidjeti kada se vratimo na radioničke nacrte i pritisnemo ovu žarulju sa desne strane, kako će nam se sve promjene na ploči dogoditi. Znači, promijenit će nam se ove šipke koje trenutno prikazujem, koje su sada Fi14 i onaj otvor u ploči. Zadnja ikonica desno, ova žuta žarulja. Pritisnemo i vidimo kako nam se updateala rupa, odnosno otvor u ploči i sve šipke sa Fi12 na Fi14. Vidimo i otvor u ploči, vidimo kako se iskaz armature updateao, 4 Fi14, a bilo je 4 Fi12. Nakon toga prelazimo na tablicu kako bi položili same tablice za iskaz armature i armaturni izvještaj. I kada sve to završimo, vidimo kako smo kompletirali ovaj video gdje prikazujemo kako armiramo otvore u pločama, odnosno ploče s otvorima. Zatim kako se polaže armatura preko librarya oko otvora u ploči. I na kraju prikažemo iskaz armature, plan rezanja mreža i slično, da vidimo zapravo kako u programu možemo kreirati sami izvještaj za armaturu. Povlačim radioničke nacrte lijevo, desno vidimo 3D model i to je to za ovaj video.